tišina. Samo šum morskih valova u daljini i blagi cvrkut ptica. U zoru, dok je svijet još spavao, dok su prozori ogromne vile još uvijek zračili hladnoćom noći, jedna je žena već bila budna. Njezino ime bilo je Lara. Lara je bila čistačica, ne obična, ne bezlična, već žena koju bi život satkao od odricanja, poniznosti, ali i nečeg još dubljeg. Imala je oči koje su promatrale svijet s tišinom osobe koja je previše puta bila zanemarena, ali nikada nije prestala sanjati. Radila je posao koji većina nikada ne bi ni primijetila, brišući prašinu s antiknih polica, perući prozore s kojih se vidio najljepši zalazak sunca, sakupljajući mrvice s mramornih podova koje nikada nije imala u vlastitom domu. Vila nije bila njezina. Pripadalo je čovjeku za kojeg nikad nije mislila da će ga i sresti, a kamoli da će ju primijetiti. Lara je imala 32 godine. Živjela je u malom stanu na rubu grada, s majkom koja je bila teško bolesna. Svako jutro ustajala je u 5 sati, pila kavu na brzinu, oblačila uniformu i hvatala prvi autobus. Posao čistačice u luksuznim vilama bio je težak, ali stalan, i nudio je ono što je trebala, pristojnu plaću i mogućnost da se njezina majka liječi, nije se žalila. Nikad. Ljudi su znali reći, pa to je samo čišćenje, nije to teško. Ali ona je znala istinu, nije riječ o težini posla, već o pogledu drugih ljudi, o tome kako te gledaju. Ili bolje rečeno, ne gledaju. Kao da si zrak, ali Lara nije bila zrak. Bila je pažljiva. Tiha. Njezin svijet bio je tih, ali pun unutarnjih boja. Voljela je književnost, promatrala svijet oko sebe, izbjegavala dramu. Uvijek skromno obučena, s kosom svezanom u rep i rukama koje su znale kako nježno, ali temeljito, vratiti sjaj svakom kutku prostorije, jednog dana dobila je zadatak da čisti vilu iznad zaljeva, jednu od onih o kojoj bi pisali magazini o luksuzu. Vilu je posjedovao misteriozni milijunaš, gospodin Adrian Novak. Nitko ga nikada nije viđao. Bilo je rečeno da živi na relaciji između Monaka, Dubaija i Hrvatske, da je povučen, da ne voli društvo. Za Larinu firmu. To je bio posao iz snova, ali pod jednim uvjetom, diskrecija. Lari nije bilo problem šutjeti. Nije imala kome pričati, a i da je imala, nikad ne bi prešla granicu. Kad je prvi put zakoračila u tu vilu, osjetila je nešto drugačije. Ne samo zbog luksuza, već zbog atmosfere. Sve je bilo savršeno. Ali hladno. Vila je imala dušu, ali dušu koja je bila zaspala. Ona to nije znala, ali već prvog dana dok je čistila kuhinski otok, netko ju je promatrao s kata. Adrian Novak bio je uspješan poslovni čovjek, ali iznutra slomljen. Izgubio je suprugu u prometnoj nesreći prije 3 godine. Od tada, njegova se duša povukla. Vila je bila njegovo sklonište, ali ne dom. U nju je dolazio samo kad je svijet postajao previše bučan. I ti je zime došao nenajavljeno, nije nikome rekao da je tu. Htio je biti nevidljiv. Dok je sišao ujutro po kavu, začuo je tihe korake iz prizemlja. Pogledao je kroz staklenu ogradu i vidio nju, Laru. U jednostavnoj uniformi, s rukama u rukavicama, brižljivo je glancala stol dok je pjevušila pjesmu koju je samo ona znala, nije znao zašto, ali stao je. I promatrao, tog dana nije izašao iz sobe. Nije ju želio uznemiriti. No, svaki dan dolazio bi do te staklene ograde i gledao ju. I prvi put nakon dugo vremena, nešto u njemu se pokrenulo, tjednima je Lara dolazila. Nikada nije znala da nije sama. Sve do sitnica koje je počela primjećivati, kava koja nije bila od jučer. Tanjur u sudoperu koji nije bio tu dan ranije. Miris kolonjske vode koji se zadržavao u hodniku, počela se pitati je li netko ovdje, no nije se bojala. Čak naprotiv, osjećala je nečiju prisutnost, ali kao da je ta prisutnost čuvala, a ne prijetila. I tada se dogodilo nešto što joj je promijenilo život. Na kuhinskom stolu osvanula je knjiga Ana Karenjina. Njezina omiljena. Otvorena na točno onom poglavlju koje je najviše voljela. A unutra ceduljica, lijepo čistiš. I lijepo pjevaš. I još ljepše voliš klasike. A, Lara je bila zbunjena. Ali i očarana. Sljedećeg dana, odlučila je doći ranije. Namjerno. I baš tada, dok je ulazila u dnevni boravak, on je stajao tamo.
Adrian. Visok, u jednostavnoj bijeloj košulji, s tugom u očima, ali i blagim osmijehom na usnama. Pogledi su im se sreli. Vi ste, šapnula je Lara, da. I već tjednima vas promatram. Isprva iz radoznalosti. Ali sada iz divljenja, i tu, u toj tišini punoj značenja, počela je njihova priča. Nisu imali mnogo zajedničkog, on milijunaš, ona čistačica. Ali njihove su tišine bile iste. I to je bilo dovoljno. Počeli su razgovarati. Isprva o knjigama. O glazbi. O tišini. O boli. O gubicima. O nadi. Adrian je prvi put poželio da se vila ne zatvori za njim. Da netko ostane. Lara je prvi put osjetila da ju netko gleda, stvarno vidi, kao osobu. Ne kao ruku koja čisti. Već kao srce koje voli. Vila više nije bila hladna. Na njenim prozorima sada su bile cvjetne zavjese. Na stolu, kava za dvoje. Na policama, knjige koje su čitali zajedno. Adrian i Lara nisu imali bajku. Imali su nešto bolje, stvarnu ljubav, rođenu iz tišine i poštovanja, jer ponekad, upravo kad te nitko ne vidi, netko te počne gledati s divljenjem koje mijenja sve. Godinu dana kasnije, Lara i Adrian živjeli su pod istim krovom. Ne kao dvoje neznanaca iz različitih svjetova, već kao dvoje ljudi koji su si svakodnevno birali biti blizu, slušati jedno drugo, poštovati ritam tišine i male radosti života, ali život nije bajka. A ljubav, kad je stvarna, testira se. Adrian je i dalje bio milijunaš. Posao nije nestao. Uskoro su došle ponude, putovanja, obveze koje ga nisu pitale gdje mu je srce. Počeo je sve više biti odsutan, ponekad tjednima. Lara je ostajala sama u vili, šetala vrtom, čitala knjige koje više nisu otvarane zajednički. Iako ju je volio, Adrian nije znao kako se nositi s time da ga netko voli zbog onoga što jest, a ne zbog onoga što ima. Nesigurnost koju je skrivao od svijeta, počela je isplivavati, a Lara je počela osjećati hladnoću koju je nekada došla ugrijati, kao da to nije bilo dovoljno, u javnosti su počele kružiti priče. Tabloidi su doznali za njih. Milijunaš i čistačica, pepeljuga iz Istre. Zlato traži skromnost. Naslovi su PR-štali senzacionalizmom. Ljudi koje nikad nisu upoznali, sudili su. Adrianova obitelj, posebno sestra, bila je protiv te veze. Ne pripada ti, govorila mu je. Ona je samo žena koja je čistila tvoje podove. A Lara osjećala se ponovno kao prije. Kao da je zrak, no, nije otišla, samo se povukla u tišinu. U ono mjesto gdje je sve počelo, jedne večeri, kad se vratio s poslovnog puta, Lara je sjedila za kuhinskim stolom, s otvorenom knjigom ispred sebe, ali nije čitala. Samo je gledala kroz prozor. Znaš, rekla je tiho, tišina nas je spojila. Ali sad me ubija. Adrian je stajao bez riječi. Ne želim tvoje vile. Ne želim tvoj novac. Samo želim da me vidiš, kao tada. Kao kad sam čistila, a ti si me gledao s divljenjem, a ne sumnjom. Adrian je sjeo, spustio pogled, i prvi put priznao, ponekad mi je lakše vjerovati u tuđe riječi nego u ono što osjećam. I bojim se da ću te izgubiti jer ne znam kako biti dovoljan za tebe. Tada se Lara nasmiješila. Biti dovoljan nije u savršenstvu. Već u tome da si ovdje. I da biraš ostati. Prošli su mjeseci. Odlučili su napustiti vilu. Iako lijepa, nosila je previše sjećanja. Preselili su se u manju kuću uz more, gdje su živjeli bez kamera, bez naslova, bez ljudi koji ih nisu poznavali. Lara je počela raditi u lokalnoj knjižari. Adrian je, po prvi put, usporio. Naučio kuhati. Naučio čekati. Naučio šutjeti s razlogom da čuje. U toj tišini rodilo se nešto novo. Ne bajka. Ne ideal. Već stvarnost u kojoj dvoje ljudi nisu savršeni, ali su dovoljno hrabri da rastu zajedno. Na polici u njihovom domu stajala je stara metla. Ispod nje uokvirena ceduljica. Lijepo čistiš. I lijepo pjevaš. Lara bi ponekad stala ispred nje, uzela ju u ruke i nasmijala se. Ne zato što je žalila za prošlošću, već zato što je znala koliko daleko je došla. Adrian. On je svaki dan gledao Laru s istim onim pogledom kao prvog dana, ne zato što je bila savršena, već zato što je bila stvarna.
Jer nije tražio princezu. Samo je htio nekog tko će u tišini znati da vrijedi. I tko neće otići. Prošle su 2 godine otkako su se preselili u kuću uz more. Sunčana terasa, topli mirisi lavande, večere uz vino, smijeh uz glazbu iz radija. Sve je djelovalo mirno, ali stvarni život ne pita je li sve mirno, on dolazi kad najmanje očekuješ. Jednog jutra, dok je Lara slagala knjige u knjižari, osjetila je snažnu vrtoglavicu. Mislila je da je samo umorna. Idućih dana sve češće. Adrian ju je natjerao da ode na pregled, i onda, neočekivano, trudna je, Lara je stajala u tišini. Prvo šok, pa suze, pa smijeh. Adrian ju je zagrlio, držeći ruke na njezinom trbuhu kao da drži cijeli svijet. Nisu planirali. Nisu razmišljali o djeci. Ali sada. Činilo se ispravno. Ili se barem tako činilo na prvi pogled. Sreća je bila prisutna, ali iza nje, strah, Lara je sumnjala u sebe. Nikad nije imala majku koja ju je učila kako biti majka. Njezina vlastita majka umrla je prije 1 godinu dana, a ta bol još nije zacijelila. Sada nova odgovornost, novo biće, novi svijet, a Adrian nije znao kako izraziti ono što ga muči. Imao je 42 godine i bojao se da će ponoviti pogreške iz prošlosti. Bojao se da će ih posao razdvojiti. Bojao se da neće biti otac kakav treba biti, tišina koja ih je nekad povezivala, sada ih je ponovno razdvajala, tišina. Samo šum morskih valova u daljini i blagi cvrkut ptica. U zoru, dok je svijet još spavao. Dok su prozori ogromne vile još uvijek zračili hladnoćom noći, jedna je žena već bila budna. Njezino ime bilo je Lara. Lara je bila čistačica, neobična, ne bezlična, već žena koju bi život satkao od odricanja, poniznosti, ali i nečeg još dubljeg. Imala je oči koje su promatrale svijet s tišinom osobe koja je previše puta bila zanemarena, ali nikada nije prestala sanjati. Radila je posao koji većina nikada ne bi ni primijetila, brišući prašinu s antiknih polica, perući prozore s kojih se vidio najljepši zalazak sunca, sakupljajući mrvice s mramornih podova koje nikada nije imala u vlastitom domu. Vila nije bila njezina. Pripadalo je čovjeku za kojeg nikad nije mislila da će ga i sresti. A kamoli da će ju primijetiti, Lara je imala 32 godine. Živjela je u malom stanu na rubu grada, s majkom koja je bila teško bolesna. Svako jutro ustajala je u 5 sati, pila kavu na brzinu, oblačila uniformu i hvatala prvi autobus. Posao čistačice u luksuznim vilama bio je težak, ali stalan, i nudio je ono što je trebala, pristojnu plaću i mogućnost da se njezina majka liječi, nije se žalila. Nikad. Ljudi su znali reći, pa to je samo čišćenje, nije to teško. Ali ona je znala istinu, nije riječ o težini posla, već o pogledu drugih ljudi, o tome kako te gledaju, ili bolje rečeno, ne gledaju. Kao da si zrak, ali Lara nije bila zrak. Bila je pažljiva. Tiha. Njezin svijet bio je tih, ali pun unutarnjih boja. Voljela je književnost, promatrala svijet oko sebe, izbjegavala dramu. Uvijek skromno obučena, s kosom svezanom u rep i rukama koje su znale kako nježno, ali temeljito, vratiti sjaj svakom kutku prostorije, jednog dana dobila je zadatak da čisti vilu iznad zaljeva, jednu od onih o kojoj bi pisali magazini o luksuzu. Vilu je posjedovao misteriozni milijunaš, gospodin Adrian Novak. Nitko ga nikada nije viđao. Bilo je rečeno da živi na relaciji između Monaka, Dubaija i Hrvatske, da je povučen, da ne voli društvo. Za Larinu firmu, to je bio posao iz snova, ali pod jednim uvjetom, diskrecija. Lari nije bilo problem šutjeti. Nije imala kome pričati, a i da je imala, nikad ne bi prešla granicu. Kad je prvi put zakoračila u tu vilu, osjetila je nešto drugačije. Ne samo zbog luksuza, već zbog atmosfere. Sve je bilo savršeno. Ali hladno. Vila je imala dušu, ali dušu koja je bila zaspala, ona to nije znala, ali već prvog dana dok je čistila kuhinski otok, netko ju je promatrao s kata. Adrian Novak bio je uspješan poslovni čovjek, ali iznutra slomljen. Izgubio je suprugu u prometnoj nesreći prije 3 godine. Od tada, njegova se duša povukla. Vila je bila njegovo sklonište, ali ne dom. U nju je dolazio samo kad je svijet postajao previše bučan. I ti je zime došao nenajavljeno.
Nije nikome rekao da je tu. Htio je biti nevidljiv. Dok je sišao ujutro po kavu, začuo je tihe korake iz prizemlja. Pogledao je kroz staklenu ogradu i vidio nju, Laru. U jednostavnoj uniformi, s rukama u rukavicama, brižljivo je glancala stol dok je pjevušila pjesmu koju je samo ona znala, nije znao zašto, ali stao je. I promatrao, tog dana nije izašao iz sobe. Nije ju želio uznemiriti. No, svaki dan dolazio bi do te staklene ograde i gledao ju. I prvi put nakon dugo vremena, nešto u njemu se pokrenulo, tjednima je Lara dolazila. Nikada nije znala da nije sama. Sve do sitnica koje je počela primjećivati, kava koja nije bila od jučer. Tanjur u sudoperu koji nije bio tu dan ranije. Miris kolonjske vode koji se zadržavao u hodniku, počela se pitati je li netko ovdje, no nije se bojala. Čak naprotiv, osjećala je nečiju prisutnost, ali kao da je ta prisutnost čuvala, a ne prijetila. I tada se dogodilo nešto što joj je promijenilo život. Na kuhinskom stolu osvanula je knjiga Ana Karenjina. Njezina omiljena. Otvorena na točno onom poglavlju koje je najviše voljela. A unutra ceduljica, lijepo čistiš. I lijepo pjevaš. I još ljepše voliš klasike. A, Lara je bila zbunjena. Ali i očarana. Sljedećeg dana, odlučila je doći ranije. Namjerno. I baš tada, dok je ulazila u dnevni boravak, on je stajao tamo, Adrian. Visok. U jednostavnoj bijeloj košulji, s tugom u očima, ali i blagim osmijehom na usnama. Pogledi su im se sreli. Vi ste, šapnula je Lara, da. I već tjednima vas promatram. Isprva iz radoznalosti. Ali sada iz divljenja, i tu, u toj tišini punoj značenja, počela je njihova priča. Nisu imali mnogo zajedničkog, on milijunaš, ona čistačica. Ali njihove su tišine bile iste. I to je bilo dovoljno. Počeli su razgovarati. Isprva o knjigama. O glazbi. O tišini. O boli. O gubicima. O nadi. Adrian je prvi put poželio da se vila ne zatvori za njim. Da netko ostane. Lara je prvi put osjetila da ju netko gleda, stvarno vidi, kao osobu. Ne kao ruku koja čisti. Već kao srce koje voli. Vila više nije bila hladna. Na njenim prozorima sada su bile cvjetne zavjese. Na stolu, kava za dvoje. Na policama, knjige koje su čitali zajedno. Adrian i Lara nisu imali bajku. Imali su nešto bolje, stvarnu ljubav, rođenu iz tišine i poštovanja, jer ponekad, upravo kad te nitko ne vidi, netko te počne gledati s divljenjem koje mijenja sve. Godinu dana kasnije, Lara i Adrian živjeli su pod istim krovom. Ne kao dvoje neznanaca iz različitih svjetova, već kao dvoje ljudi koji su si svakodnevno birali biti blizu, slušati jedno drugo, poštovati ritam tišine i male radosti života, ali život nije bajka. A ljubav, kad je stvarna, testira se. Adrian je i dalje bio milijunaš. Posao nije nestao. Uskoro su došle ponude, putovanja, obveze koje ga nisu pitale gdje mu je srce. Počeo je sve više biti odsutan, ponekad tjednima. Lara je ostajala sama u vili, šetala vrtom, čitala knjige koje više nisu otvarane zajednički. Iako ju je volio, Adrian nije znao kako se nositi s time da ga netko voli zbog onoga što jest, a ne zbog onoga što ima. Nesigurnost koju je skrivao od svijeta, počela je isplivavati, a Lara je počela osjećati hladnoću koju je nekada došla ugrijati, kao da to nije bilo dovoljno, u javnosti su počele kružiti priče. Tabloidi su doznali za njih. Milijunaš i čistačica, pepeljuga iz Istre. Zlato traži skromnost. Naslovi su pijarštali senzacionalizmom. Ljudi koje nikad nisu upoznali, sudili su. Adrianova obitelj, posebno sestra, bila je protiv te veze. Ne pripada ti, govorila mu je. Ona je samo žena koja je čistila tvoje podove. A Lara osjećala se ponovno kao prije. Kao da je zrak, no, nije otišla, samo se povukla u tišinu. U ono mjesto gdje je sve počelo, jedne večeri, kad se vratio s poslovnog puta, Lara je sjedila za kuhinskim stolom, s otvorenom knjigom ispred sebe, ali nije čitala. Samo je gledala kroz prozor. Znaš, rekla je tiho, tišina nas je spojila. Ali sad me ubija. Adrian je stajao bez riječi. Ne želim tvoje vile.
Ne želim tvoj novac. Samo želim da me vidiš, kao tada. Kao kad sam čistila, a ti si me gledao s divljenjem, a ne sumnjom. Adrian je sjeo, spustio pogled i prvi put priznao, ponekad mi je lakše vjerovati u tuđe riječi nego u ono što osjećam. I bojim se da ću te izgubiti jer ne znam kako biti dovoljan za tebe. Tada se Lara nasmiješila, biti dovoljan nije u savršenstvu. Već u tome da si ovdje. I da biraš ostati. Prošli su mjeseci. Odlučili su napustiti vilu. Iako lijepa, nosila je previše sjećanja. Preselili su se u manju kuću uz more, gdje su živjeli bez kamera, bez naslova, bez ljudi koji ih nisu poznavali. Lara je počela raditi u lokalnoj knjižari. Adrian je, po prvi put, usporio. Naučio kuhati. Naučio čekati. Naučio šutjeti s razlogom da čuje, u toj tišini rodilo se nešto novo. Ne bajka. Ne ideal. Već stvarnost u kojoj dvoje ljudi nisu savršeni, ali su dovoljno hrabri da rastu zajedno. Na polici u njihovom domu stajala je stara metla. Ispod nje uokvirena ceduljica, lijepo čistiš. I lijepo pjevaš. Lara bi ponekad stala ispred nje, uzela ju u ruke i nasmijala se. Ne zato što je žalila za prošlošću, već zato što je znala koliko daleko je došla. Adrian. On je svaki dan gledao Laru s istim onim pogledom kao prvog dana, ne zato što je bila savršena, već zato što je bila stvarna. Jer nije tražio princezu. Samo je htio nekog tko će u tišini znati da vrijedi. I tko neće otići. Prošle su 2 godine otkako su se preselili u kuću uz more. Sunčana terasa, topli mirisi lavande, večere uz vino, smijeh uz glazbu iz radija. Sve je djelovalo mirno, ali stvarni život ne pita je li sve mirno, on dolazi kad najmanje očekuješ. Jednog jutra, dok je Lara slagala knjige u knjižari, osjetila je snažnu vrtoglavicu. Mislila je da je samo umorna. Idućih dana sve češće. Adrian ju je natjerao da ode na pregled, i onda, neočekivano, trudna je, Lara je stajala u tišini. Prvo šok, pa suze, pa smijeh. Adrian ju je zagrlio, držeći ruke na njezinom trbuhu kao da drži cijeli svijet. Nisu planirali. Nisu razmišljali o djeci. Ali sada. Činilo se ispravno. Ili se barem tako činilo na prvi pogled. Sreća je bila prisutna, ali iza nje, strah. Lara je sumnjala u sebe. Nikad nije imala majku koja ju je učila kako biti majka. Njezina vlastita majka umrla je prije 1 godinu dana, a ta bol još nije zacijelila. Sada nova odgovornost, novo biće, novi svijet, a Adrian nije znao kako izraziti ono što ga muči. Imao je 42 godine i bojao se da će ponoviti pogreške iz prošlosti. Bojao se da će ih posao razdvojiti. Bojao se da neće biti otac kakav treba biti. Tišina koja ih je nekad povezivala, sada ih je ponovno razdvajala.